Lijep pozdrav svim fanovima VAR tehnologije, vi ste u prvih 11. U današnjem videu rangiramo reprezentacije koje su ispale po skupinama prema mome osobnom dojmu kako su se pokazali na ovom svjetskom prvenstvu, zato baš like, pretplatite se na kanal i ajmo krenuti. Tunis koji je na ovo svjetsko prvenstvo došao potpuno bezglavljen, dakle došli su sa novim izbornikom, dosta igrača koji nisu izvukli kvalifikacije, to se sve odbilo u glavu na svjetskom prvenstvu gdje su doživjeli potpuni slom kako na terenu tako i van terena i sa velikim porazima, oni su i službeno najslabija reprezentacija turnira. Na 47. mjestu je Irak koji je ruku na srcu imao i jako tešku grupu, naravno nisu tu uspjeli izvući gotovo pa ništa osim tego jednoga pogotka, ali to je može biti dovoljno u ovoj jakoj skupini, međutim 47. mjesto za njih. Na 46. mjestu je Uzbekistan koji nije napravio ništa na ovom svjetskom prvenstvu osim tega vodstva protiv Konga, ali to nije dovoljno da ih stavi igdje više. Sljedeća je Saudijska Arabija od koje smo možda očekivali više u ovakvoj jednoj skupini, međutim oni su jedva preživjeli Urugvaj, imali su taj bor protiv Cabo Verdea koji je pazio da ne izgubi tu utakmicu i veliki poraz od Španjolske nisu dovoljni za Arabiju da budu igdje više plasirani. Panama je možda pokazala čak i nekakvu drskost u igri i nekakvi znato dobro branjenje i protiv Gane i protiv Hrvatske pa i protiv Engleske, dok je čak protiv Gane možda i djelovala bolje na terenu, međutim ostaju jedina reprezentacija koja na svjetskom prvenstvu nije postigla pogodak, tako da ne mogu biti više od ovoga mjesta. Slijede Katar koji je izvukao taj bol protiv Švicarske koja je bila jako neozbiljna tu prvu utakmicu, međutim sljedeće dvije utakmice Katar je pokazao da zapravo nije spreman biti sudionik na ovako velikim natjecanjima. Ono protiv Kanade je bilo zaista užasna igra, protiv Bosne i Hercegovine se čak nešto i pokazali, ja moram reći pri vodstvu Bosne i Hercegovine, međutim ništa dovoljno da ih stavimo za barem jedno mjesto više. Slijedi Češka koja je jako razočarala na ovom svjetskom prvenstvu, međutim sudeći po njihovim kvalifikacijama mogli smo i očekivati da Češka možda i neće biti nekakvi suparnik na ovom svjetskom prvenstvu, međutim oni su došli baš bez krvi na ovo svjetsko prvenstvo, baš su bili dosadna reprezentacija, možda grubo rečeno, ali poraz od Južne Koreje, povlačenje protiv Južne Afrike dok su vodili 1-0 i u zadnjoj utakmici kad su trebali tražiti prolaz protiv Meksika, oni su to jednostavno lagano izgubili bez obzira što je Meksiko bolja momčad i domaćin, međutim nisu pokazali čak niti dovoljno htjenja i željenja da prođu u drugi krug. Slijedi Urugvaj koji je za mene možda i najveće razočaranje u grupnoj fazi svjetskog prvenstva, budući da Urugvajci znamo ih kao jednu nogometnu naciju koja ima jako kvalitetne igrače, koja na svjetskom prvenstvu zna napraviti jako dobar rezultat, međutim na ovo drugo svjetsko prvenstvo za redom ispadaju u skupini, ali na ovom svjetskom prvenstvu zaista nisu pokazali apsolutno ništa. Dakle, tu nekakva pressing protiv Saudijske Arabije gdje nisu uspjeli pobijediti, zatim protiv Cabo Verdea dvije nevjerojatne greške gdje su primili dva pogotka i jednostavno prema naprijed ta dva gola što su zabili, to je jedine situacije koje su iskoristili, te na kraju protiv Španjolske gdje su trebali tražiti prolaz dalje, oni nisu jednostavno uspjeli pokazati ništa da to ostvare. Dakle, Urugvaj je debelo podbacio na ovom svjetskom prvenstvu, možda im fali ta špica u napadu jer nakon Suarezovoga i Cavanijevoga odlaska iz reprezentacije oni nemaju tu pravu devetku, također fali je i De Arquesta, taj ofanzivac koji zna proigravati između linija, tako da Urugvaj je možda bio bez tih nekih igrača na ovom svjetskom prvenstvu, ali to jednostavno nije razlog da jednoj ovakvoj skupini ne ostvare ništa više od samo 2 boda. Slijedi Curaçao koji je pretrpio najveći poraz do sada na ovom svjetskom prvenstvu, to je njih 7-1 iz prve utakmice protiv Njemačke. Zatim su utaknuli bod jednom u Ekvadoru što je bilo jako šokantno i zanimljivo, naravno tu je velike zasluge ide vrataru Rumu koji je imao 15 obrana na toj utakmici, međutim Curaçao je pokazao ipak nekakvu odlučnost igre, imali su nekakvi plan igre koji su htjeli pokazati na terenu, nisu se samo uglavnom branili, tako da jednostavno su limitirana momčad, međutim imali su taj gard na terenu, tako da više su za mene pokazali nego Urugvaj ili Češka na primjer. Sada idemo do Novoga Zelanda koji je u prvoj utakmici imao 2 puta vodstvo protiv Irana, na kraju nisu to uspjeli ostvariti u svoju pobjedu. Kasnije slijedu poraz od Egipta 1-3, Belgije 1-5, tako kako je odmicao turnir, Novi Zeland je postao sve lošiji, ali možda su i protivnici bili sve jači, tako da ima i tega u temu svemu. Uglavnom Novi Zeland pa jedan solidan turnir za njih, možda su mogli izvući još jedan bod negdje, ali su ipak pali u igri i evo ih na ovom mjestu. Slijedi nam Škotska koja je na ovom mjestu zato što nisu pokazali ništa prema naprijed. Oni su se dobro branili protiv Maroka i protiv Haitija kad su poveli, a međutim prema naprijed jednostavno Škotska nije pokazala ništa dovoljno kako bi ostvarila možda još koji bod na ovom svjetskom prvenstvu, tako da je jednostavno dobra obrana, međutim prema naprijed apsolutno ništa.
Sada dolazimo do Jordana koji je najveća nepoznanica, barem za mene osobno, na ovom svjetskom prvenstvu. Dakle, reprezentacija koja je svaku utakmici postigla pogodak i protiv Austrije, i protiv Argentine, i protiv Alžira, tako da jedan sasvim solidno, što se tega tiče, sasvim solidan turnir za njih, jer su ipak vrlo slabija reprezentacija na ovom svjetskom prvenstvu, tako da zbog toga ih stavlja na ovo mjesto, inače nisu mogli ipak do bodova pored ovih suparnika, ali eto, to i nećemo ovdje gledati. Gledam da su dobili u svakoj utakmici po jedan pogodak, što je jako dobro za njih kao jednu slabiju reprezentaciju. Sada idemo do Južne Koreje koja je pokazala tu nekakvu igru u odnosu na ove druge reprezentacije, imaju jednostavno tu i kvalitetnih igrača u svome rosteru, međutim razočarali su naravno ispadanjem u skupini. U zadnjoj kolu ih je Južnoafrička Republika iznenadila, jer Južnoafrička se Republika dosta digla od prve utakmice, imali su tu igru među linijama u zadnjoj utakmici tu Južne Koreje, što ih je možda iznenadilo od Korejce, tako da nisu bili spremni na tu, ajmo reći, poboljšanost Južne Afrike. Tu su izgubili utakmicu, ispali sa svjetskog prvenstva, međutim bez obzira što su razočarali, Južna Koreja ipak pokazala neku igru. Sada slijedi Iran koji nije izgubio niti jednu utakmicu, a ipak ispao sa svjetskog prvenstva, ali također nisu ni dobili niti jednu utakmicu, tako nekakva zlatna sredina. Međutim, po igri Ameriđe su ostavili nekakve solidan dojam od ovih reprezentacija koje su ispale, međutim Iran je imao taj loš tretman na svjetskom prvenstvu gdje su morali stalno se deportirati iz Amerike nakon svake utakmice, tako da je vjerojatno i nekakvi određeni umor ih je stajao možda nečega većega na ovom svjetskom prvenstvu. Uglavnom, evo ih ovdje. 34. mjesto drži reprezentacija Haitija koja je oduševila na ovom svjetskom prvenstvu definitivno. Došli su na ovom svjetskom prvenstvu igrati nogomet, nisu igrali obranu, znači napadali su i to je zaista lijepo izgledalo. Naravno, Haiti nema tako jaku momčad da se može parirati s ovim suparnicima kao što su Maroko ili Brazil. Evo, vidjeli smo protiv Škotske da je Haiti stvarno pokazao na jako dobar nogomet, mislim da su tu zaslužili najmanje bod, pa čak i sva tri po mome mišljenju. Protiv Maroka su uspjeli postići dva pogotka, zaista su odigrali jednu jako dobru utakmicu protiv Maroka. Protiv Brazila naravno to je otišlo na individualnu kvalitetu Brazila, tu nisu baš puno mogli, ali Haiti je zaista pokazao jedan sad fantastičan gard na ovom svjetskom prvenstvu i zaista su me oduševili. Za mene su ovdje na 34. mjestu. I na kraju je Turska koja je jako razočarala ispadanjem u skupini, međutim zaista mnogo prilika su stvorili i šansi ove dvije utakmice protiv Australije i Paragvaja, međutim ništa nije htjelo ući gol. Jednostavno Turska nije znala igrati na postavljenu obranu, a to se pokazalo protiv Amerikanaca kada su pobjedili 3-2 kako znaju igrati nogomet protiv nekoga ko se nadigraje s njima, tako da je Turska tu pokazala da zna i može, međutim ipak nisu imali dovoljno ideje s klupe po meni da naprave nešto ove dvije utakmice kada su ekipe više manje branile cijelu utakmicu, tako da je Turska tu uputila preko 60 udaraca na gol, nije poslala ga pogodak, dok su ove dvije reprezentacije uspjeli iskoristiti svoje šanse, to je Australija i Paragvaj, i na kraju pobijediti, izbaciti Tursku sa svjetskog prvenstva. Definitivno da je Turska najbolja momčad koja je ispala u skupine ovom svjetskom prvenstvu i evo ih na 33. mjestu. To bi bilo to što se tiče ovoga rangiranja. Sljedeće ćemo rangiranje napraviti nakon 16. finala kada ćemo poredati reprezentacije koje su ispale u tome dijelu turnira, a do tada bili ste prvih 11 i vidimo se.